iskoristila priliku zahvaliti i vama što ste nastavili tu tradiciju. Zapravo već desetljećima pomažete rad kao što ste i nabrojali, a nadam se da ste vi svi pomno pratili i zapamtili i rad osnovne škole i srednje i udruga i civilnog društva. Nekako mi se čini ovaj sport koji ste nabrojali da je vama svima možda najviše ostao u sjećanju i vjerujem, a evo i danas dok sam hodala do ove točke, par ljudi je prišlo i izrazilo tu žarku želju, iščekuju igralište te srednje škole, tako da veliko hvala. A voljela bih da neko od vas nešto kaže. Evo, nedavno smo imali u srednjoj školi rad, odnosno jednu radionicu udruge baš na temu savjeta mladih i vijeća učenika i neki od vas ste i sudjelovali i čeka nas i sad 10. siječnja, to će imati maturanti. Ovo što su rekli gospođa Andrade i gradonačelnik, niste li svjesni koju zapravo priliku imate i grad bi vam dao u potpunosti podršku, definitivno i financijsku za sve ono što mislite da gradu nedostaje ili što biste vi kao mladi mogli inicirati, potaknuti. Znači stvarno imate i moć i snagu, trebaju samo iskoristiti. A što mogu reći osim dragi gradonačelniče, draga Andrijana i draga mama, poštovana ravnateljica i dragi svi učenici, studenti. Prije svega u ime svih nas jedno veliko hvala vama i našem gradu što nas podržavate na ovom putu upijanja znanja i što nam omogućujete da raširimo svoja krila. Evo jedan moto iz srednje škole Krk, volim pratiti što se zbiva na našem otoku. Zaista jedna lijepa šansa da se i mi uputimo u svijet i zaista hvala veliko na tome. Ali da se vratim malo unazad, zapravo kad se sjetim dana u srednjoj školi, iskreno da sam čekala da odem u veliki grad, da se malo pustim u avanture u velikom Zagrebu. I stvarno divno je upijati znanje, stjecati iskustva i evo ovaj put sada kroz doktorat mi je zaista otvorio vrata svijetu i imala sam priliku boraviti u Češkoj republici, u Francuskoj republici. Pogotovo u tom svijetu znanosti otvaraju se vrata, idete na konferencije, upoznajete ljude iz cijelog svijeta i to je prekrasno, divna iskustva. I zato vam svima želim reći da ovo znanje u koje ulažete zaista otvara vrata i da zbog toga zaista vrijedite. I svaka čast na trudu i ustrajnosti, jer kao što ste i vi spomenuli malo prije, ustrajnost je najbitnija na cijelom tom putu. I koliko god divno bilo otkrivati svijet, da se vratim opet od tih srednjoškolskih dana kada sam jedva čekala da malo proširim horizonte, pa danas se situacija malo obrnula i sada jedva čekam da se vratim do Krka i da vidim svoje, da vidim svoj grad i zaista kako rastete vi, tako raste grad. Koliko se promjena dogodilo kroz proteklih 10-15 godina i toliko je lijep Krk i mislim da vaše znanje, osim što vam otvara vrata svijetu, isto tako i nudi jednu veliku mogućnost da to znanje iskoristite i uložite u svoj grad. Zaista se nadam da ćemo naći načina, mjesta i prostora gdje ćemo moći doprinijeti svim znanjem koje smo prikupili, u koje smo uložili svoj trud i sve te dane dok ste grijali stolicu, pogotovo studenti znaju o čemu se radi i da ćemo se jednog dana svi naći na ovom našem prekrasnom otoku.